prethodnim video uputama upoznali ste se s osnovnim mogućnostima web portala naše škole na EduPage-u. Ususret izazovima organiziranja nastave putem interneta, pobliže ćemo se upoznati sa sljedećim mogućnostima: obavijesti, dodavanjem i uređivanjem tečaja, dodavanjem zadaće. Putem EduPage-a mogu se slati obavijesti odnosno poruke različitim skupinama korisnika ili cijeloj školi. U gornjem desnom kutu potrebno je odabrati Start. U otvorenom izborniku pronaći sekciju Popular Actions i odabrati ju, ako već nije otvorena. Prva podsekcija nakon otvaranja Popular Actions je Messaging i unutar nje potrebno je odabrati gumb Send a Message. Zatim će se otvoriti prozor Nova poruka, unutar kojeg nastavnici trebaju u polje gdje piše Type here to add recipients dodati kome žele poslati poruku. Unosom imena učenika nastavniku će se ponuditi opcija da poruku pošalje samo učeniku ili samo roditelju. Odabirom gumba Pretraži primatelje otvaraju nam se korisnici grupirani po cijela škola, šalje se svima u školi, učitelji svima ili samo odabranima, samo roditeljima, svima po razredima, pojedinačno i višestruko po razredima. Samo učenici svima, samo odabranim razredima ili pojedinačnim učenicima ili višestruki odabir. I učenicima i roditeljima svima ili samo odabranim. Želimo li dodati primatelja iz više grupa korisnika, onda cijeli postupak ponovimo. Zatim u polje Unesi tekst poruke upišite sadržaj poruke koju želite poslati. Ako želite dodati privitak, u donjem lijevom kutu ispod polja Unesi tekst poruke odaberite opciju Add Attachment, a ako želite naglasiti da je poruka važna, onda na donjoj desnoj strani odaberite kvadratić gdje piše Important Message. Kad se svi prethodni koraci naprave, potrebno je odabrati zeleni gumb u donjem desnom kutu gdje piše sljedeće. Zatim nam se otvara novi prozor u kojem piše kako će poruka biti poslana osobama koje ste ranije dodali i onda je potrebno odabrati zeleni gumb Send Message i poruka će biti poslana. Ako pak ne želite poslati poruku, onda treba odabrati gumb Otkaži i poruka neće biti poslana. Način slanja obavijesti odnosno poruka sličan je i u mobilnoj verziji EduPage-a. S naslovne strane odabrat ćemo gumb Messages, poruke, zatim gumb olovke koji se nalazi u donjem desnom dijelu, odabrati ponovo gumb Message i vidimo sad da su nam primatelji, isto kao i u web verziji, posloženi po kategorijama. Odabrat ćemo jednu od ponuđenih kategorija, ovisno o tome kome želimo poslati poruke. U našem primjeru poruku ćemo poslati samo učiteljima. Odabrat ćemo sve učitelje i otvorit će nam se prozor gdje vidimo dakle opciju dodavanja još primatelja. Možemo unijeti i tekst, a također nalazi nam se i gumb sa prilogom, sa opcijom glasovanja i sa opcijom važne poruke. Na taj način ćemo biti obavješteni koji su korisnici pročitali našu poruku. Kad smo sve završili, odabrat ćemo opciju Send. Sigurno se pitate što je to tečaj. Tečaj je u stvari kombinacija predmeta kojeg poučavate i razreda u kojem poučavate. Recimo na primjer hrvatski jezik, prvi AN. Poučavate li recimo samo određenoj grupi unutar razreda, onda je tečaj kombinacija predmeta i naziva grupe. Na primjer računalstvo, prvi AN, B. Tečaj može sadržavati učenike iz više razrednih odjeljenja, što je čest slučaj kod dodatne i dopunske nastave. Prije nego li krenemo, važno je napomenuti kako tečaj možete kreirati samo preko web portala, međutim, jednom nakon što ga kreirate,
možete koristiti njegove funkcionalnosti i preko mobilne verzije. Nakon prijave u sustav, otvara vam se naslovnica. U gornjem središnjem dijelu odaberite poveznicu gdje piše Planovi i priprema. U prozoru koji se otvorio vidimo u gornjem dijelu današnji raspored, a lijevo od njega poveznicu s više informacija o kreiranju tečaja. Ispod rasporeda nalazi se središnji dio koji je trenutno prazan jer nemamo kreiran nijedan tečaj. Tečaj možemo kreirati odabirom poveznice Upravljaj tečajem, zatim gumba plus. Otvara nam se prozor gdje moramo ispuniti tražene podatke o tečaju. Sustav nas je automatski označio kao nastavnika u ovom tečaju. Ako to želite, možete dodati i više nastavnika koji poučavaju ovaj tečaj. Dodani nastavnici imat će mogućnost izmjene tečaja, uvida u sve planove i programe. Ako više nastavnika poučava isti predmet u istom razredu, ali u različitim grupama, onda morate dodati posebne tečaje, na primjer računalstvo 1. AN A i računalstvo 1. AN B. U polje predmet spadajuće strelice možete odabrati predmet koji poučavate. Ako na popisu nema predmeta, obratite se školskom administratoru. Mi ćemo u ovom primjeru odabrati matematiku. U polje razred odabirete razred u kojem poučavate. Ako su u vašem tečaju učenici iz više različitih razreda, označite navedenu opciju. Mi smo u našem primjeru odabrali 3. BN razred. U polju učenici grupe možete odabrati pojedinačno učenike ili sve učenike ako poučavate cijelom razredu. Također možete odabrati i grupe unutar tog razreda koji su već kreirani u rasporedu. Da smo označili kako su u ovom tečaju učenici iz više razreda, otvorio bi nam se popis svih učenika za odabir onih koji pohađaju ovaj tečaj. Zatim možemo, ako smo unijeli već ranije plan i program, odabrati jedan s liste. Odabrat ćemo i sljedeće dvije ponuđene opcije postavki tečaja. Odabirom gumba Vidi napredne postavke otvaraju nam se dodatne postavke tečaja kao što su dio predmeta za koji radite tečaj, ako želimo na primjer odvojiti funkcije i jednadžbe, ime na certifikatu za tečaj, razina, tjedni i mjesečni broj sati i želimo li dijeliti plan za ovaj tečaj. Nakon upisa svih potrebnih informacija potrebno je odabrati opciju Spremi i time je novi tečaj kreiran. Osim tečaja, na sličan način možemo dodati interesnu skupinu za razne izvannastavne aktivnosti, nogometni tim, dramsku sekciju, astronomski klub i sl. U gornjem desnom kutu potrebno je odabrati Start i otvorit će se izbornik s raznim opcijama. Potrebno je pronaći i odabrati opciju Domaći radovi, ispiti, testovi. Nakon odabira potrebno je odabrati opciju Napraviti novi domaći rad. U otvorenom prozoru potražite gumb plus i odaberite domaću zadaću. Zatim treba upisati naslov domaćeg rada na mjesto gdje piše Opis domaćeg rada i odabrati željeni tečaj kod opcije Dodijeli komu. Ako to želimo, možemo u donjem desnom kutu odabrati datum do kojeg bi učenici trebali napraviti domaći rad. Ako to želimo, možemo dodati prilog zadaći ili razne tipove zadataka. Odaberimo gumb spajalice ispod naziva zadaće. U prozoru koji se otvorio možemo dodati naslov, sliku, dokument ili različite kartice iz zbirke predložaka. Za potrebe ovih video uputa dodati ćemo našoj zadaći jednu prezentaciju. Istim postupkom možemo dodati bilo koji dokument s našeg računala. Želimo li našoj zadaći dodati još opcija, odabrat ćemo gumb Dodaj karticu. Ponuđeno nam je više opcija u 3 kategorije: pitanja, slides i materijali. Odabirom bilo koje opcije otvara nam se novi prozor u kojem možemo uređivati izgled i postavke naše nove kartice. Kad smo postavili u zadaću sve što smo i planirali, odabrat ćemo gumb u gornjem desnom kutu, Izvršeno. To nas je ponovo dovelo do prozora s karticama. Ponovo odaberemo gumb u gornjem desnom kutu, Izvršeno. Provjerimo još jednom kome smo dodijelili zadaću i ostale postavke, te obavezno odaberimo gumb Izvršeno kako bi učenici dobili obavijest o novoj zadaći. Sad je pred nama
prozor u kojem možemo vidjeti evaluaciju naše zadaće, ovisno o tome koje smo kartice postavili. Možemo pregledati rezultate i materijale, urediti ih, obrisati, a također možemo dobiti detaljni uvid u našu zadaću i odgovore učenika. Kako smo već napomenuli, zadaće se mogu dodati i putem mobilne verzije. Kako bismo dodali zadaću, pritisnut ćemo gumb Works Exams. Pokazala nam se lista domaćih radova. Ovdje već vidimo onu koju smo napravili u web verziji. Odaberemo li ju, moći ćemo pogledati rezultate i ocjene, unijeti tko je napravio, tko nije napravio domaći rad od učenika ili druge akcije. Učinjeno, važno, sakri, promijeni, izbriši. Želimo li unijeti novu zadaću, odabrat ćemo gumb plus. Ponovo gumb Homework i otvorit će nam se prostor za unos opisa domaće zadaće. Važno je napomenuti kako je za razliku od web verzije, mobilna verzija ipak u nekoj mjeri ograničena. Možemo dodati prilog, kartice ne možemo dodavati, možemo odrediti datum do kojeg je potrebno predati zadaću, možemo mijenjati kurs, odnosno tečaj i tip. Kad smo sve učinili kako treba, odabrat ćemo opciju Save. Time smo došli do kraja ovih video uputa o korištenju EduPage-a za realizaciju online nastave. Hvala vam na pažnji.